22 sezone su iza nas. Ulazimo u 23. sezonu emitiranja emisije Nedjeljom u 2. Dobar dan svima. Danas nam je gost zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević. Nema puno uvodnih riječi. Pretpostavljate da ćemo razgovarati o zagrebačkim problemima, ali počet ćemo s jednom drugom temom. Prije svega, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima i gledateljicama. Ajmo ovako. I sretno u novoj sezoni. Hvala lijepa. Ajmo ovako za početak. Znamo što se dogodilo u INI, barem posljedično, ovo na kraju. Što vi kažete? Politička odgovornost, trebaju li nam izvanredni izbori? Pa dobro, nema šanse da u bilo kojoj europskoj zemlji se ovako nešto dogodi, a da oporba ne traži političku odgovornost, odnosno ostavku vlade. Znači, to je jednostavno nezamislivo. Znači, govorimo o milijardu kuna štete, milijardu kuna koja je ukradena. Znači, čisto za usporedbu, znači, to je veće od proračuna grada Osijeka. Znači, cijeli grad Osijek sve svoje usluge, sve obavlja sa manjim iznosom od te milijarde kuna koja je nestala iz INA-e. Tako da u tom smislu u bilo kojoj europskoj zemlji da dođe do ovako nečega, a onda se još pokaže da je glavni počinitelj, odnosno osumnjičenik, zapravo i član vladajuće stranke koja je postavila, znači gdje je vlada postavila dobar dio i uprave i nadzornog odbora INE, naravno da se traži politička odgovornost i da se traže izbori. Ono što je meni tu posebice, zbog čega sam ja bijesan, ajmo to tako reći, je situacija koju sam naslijedio kao gradonačelnik Zagreba kada je stara uprava Gradske plinare Zagreb Opskrba sklopila one štetne ugovore. Doslovce drugi dan nakon što sam postao gradonačelnik, bez mog znanja, bez suglasnosti. I na temelju toga je GPZO imao štetu od 400 milijuna kuna koji mi i dalje moramo nositi kao Zagrebački holding. Zašto? A jedan od tih štetnih ugovora bio potpisan i sa INOM. Na način da je bilo sklopljen plin, znači za kupnju plina koji onda preprodaje Gradska plinara Zagreb Opskrba svojim poslovnim korisnicima po takozvanoj variabilnoj, to jest tržišnoj cijeni. Znači da smo mi od INE dobili po ovoj cijeni po kojoj su ekipa je prodavala taj plin, ne samo da ne bi imali taj gubitak od 400 milijuna kuna, nego niti poslovni korisnici u gradu Zagrebu ne bi plaćali toliko više plin koliko su ga morali plaćati prošlu zimu. Znači to je direktna šteta koja je nastala mnogim subjektima u ovoj zemlji, a ne neka imaginarna dobit koja se nije ostvarila. I govorimo isto tako o domaćem plinu. Znači, plinu koji je preprodan van, pa je onda po 10 puta veću cijeni kupljen. Ako mogu još jednu stvar reći, ono što mene tu posebice brine zapravo, znači, postoje dva scenarija u ovoj priči. Ili je ta ekipa jako glupa, jer moraš biti dosta glupo da pola milijarde kuna staviš svom ocu na bankovni račun i misliš da će se izvući i da to niko neće shvatiti. Pazite, pola milijarde kuna. Ili je ta ekipa nije glupa, ali ako ovaj drugi scenarij, onda znači je pitanje zašto su to napravili, zato što se to očito i prije radilo. I, znači, očito je bilo takvih krađa gdje se prebacivalo takve velike iznose na bankovne račune, a da se nikako crveno svjetlo nigdje nije upalo. I da niko nije zbog toga nastradao, pa su mislili da to mogu i oni. A u ovoj prvoj verziji, vodili svi putevi u HDZ. Samo da završim, u ovom prvom scenariju, ako je ta ekipa ipak glupa, onda kako je moguće da u ozbiljnoj korporaciji poput INE glupa ekipa može ukrasti milijardu kuna, da to nitko od svih kontrolnih mehanizama, uprava, nadzornih odbora, njihovih šefova na drugoj razini, na trećoj razini nije vidio, niti nije znao. Da vas pitam, vode li svi putovi u HDZ i koja je odgovornost Andreja Plenkovića? Pa kao što sam rekao, znači politička odgovornost svakako. Znači, a što to znači? Vi ovdje sad možete reći načelno politička odgovornost, svi će se složiti s vama. Znači li to da ćete vi danas, sutra pozvati građane na građanski prosvjed protiv tog i takvog HDZ-a da ga se skine s vlasti? Pa jasno je ono što radi naš saborski klub kao dio oporbe. Oporba je imala sastanak, tražila je ostavku vlade. Međutim, moj posao nije u Saboru. Ja nisam vođa saborske oporbe, ja više nisam saborski zastupnik, ja sam gradonačelnik grada Zagreba. Ja mogu komentirati i komentiram i tražim političku odgovornost za različite teme i istupam u javnosti. Međutim, moja prva i osnovna uloga je da budem gradonačelnik Zagreba. Znači da uvijek
radim u interesu građana grada Zagreba. Znači, znači to da su vam svezane ruke, jer vama je na neki način vlada partner u gradu? Nisu svezane, svezane su ruke meni koliko su svezane i njima. Znači, Zagreb je glavni grad, sve institucije... Ne, mislim u kritici. Ne, sve institucije vlade su isto tako u glavnom gradu i mi moramo rješavati brojne probleme. Pa ako hoćete, evo da se odmah nas nadovežemo i na tu temu sa gradskom plinarom Zagreba. Ne, ali niste mi odgovorili na pitanje je li odgovoran Andrej Plenković za ovo što se dogodilo? Politički odgovoran jest, naravno. Znači, da se to dogodilo u gradskom poduzeću, ko bi bio odgovoran politički? Da li bi HDZ kao oporba u gradu Zagrebu tražio moju ostavku? Da, Trpimir Goluža kaže naravno da ste onda odgovorni i vi u GPZ-u. Za što za smo gubitak. Mi odgovorni? Pa, kao prvo, to se dogodilo, on kaže, u vašem mandatu. Trpimir Goluža ne zna ni osnove prava, jer on u istoj rečenici kaže da ja nisam odgovor, da nisam kriv, ali da sam odgovoran i čovjek me kazneno prijavio. Pa valjda za kaznenu odgovornost treba biti netko kriv. Kako bi mogao biti kriv za situaciju gdje stara, ponavljam, uprava GPZO-a potpisuje drugi dan od kad sam postao gradonačelnik bez mog znanja ugovore sa INOM i drugim dobavljačima po varijabilnoj cijeni, a poslije korisnicima su u proljeće prije nego što sam postao gradonačelnik ugovorili fiksnu cijenu plina. Da se samo zadržimo, kako bi onda mogao biti odgovoran za to? Ako mogu samo završiti, ne samo da nisam odgovoran za tu štetu, nego su mi izdržali tu štetu. Dozvolite, ali pokušajte samo završiti temu. Pokušajte odgovoriti na pitanje odgovornosti Andreja Plenkovića i kako će to na kraju se sve rasplesti po vama. Vi kažete u ovom trenutku nisam ja kao gradonačelnik Zagreba odgovoran za to da pozivam građane na bilo kakav prosvjed. To ne krade moji u Saboru. Znači li to da vi sa sebe skidate odgovornost? Jer nekada ste bili percipirani kao čovjek koji stoji pred Saborom, koji po zimi i po kiši čeka Andreja Plenkovića i koji govori Andreju Plenkoviću što mu ne valja, onda ovaj odmakuje rukom. Danas nekada se to ne usudite napraviti. Ne, to nije stvar bilo kakvog, kako ste, neću to ni ponoviti. Mm-hmm. Nego je stvar uloge koju imam. Znači, moja uloga je sada gradonačelnika grada Zagreba. Znači, ja nisam više u saborski zastupnik. Ja moram donositi... Niste ni aktivist? Je li to problem? Pa nije problem. To je tako... Ne problem kad vas ja pitam, mislim. Ne, nije nikakav problem. Znači, ja prije svega moram donositi odluke koje su u interesu grada Zagreba i moram surađivati u mnogim temama sa vladom, bez obzira tko je na vlasti u državi. I to isto tako treba biti bez obzira tko je na vlasti u gradu Zagrebu. Što ne znači da neću kritizirati, da neću tražiti za odgovornost, što ne znači da HDZ isto tako neće tražiti moju odgovornost. Pitao sam vas, jeste li spremni pozvati građane na prosvjed, na građanski prosvjed protiv HDZ-a? Prosvjed se već se će biti, čini mi se, 10. Ali ne međutim, u organizaciji možemo. Međutim, to je sad pitanje u čijoj organizaciji, koje su tu sad stranke ili možda i akteri iza svega toga. Znači ajmo stvari... Hoćete li stvari, podržati prosvjed ili nećete? Ovisno o tome koga organiziraju i šta su zahtjeve. Za sad vidim da ga, ali ako mogu, ako da ga mogu, propagira Bujanec i njemu slični. Pa znači, ako mogu se vratiti na temu GPZO-a, ono što je trenutno problem koji mi imamo nekoliko tjedana da ga riješimo, zajedno, vlada i grad, je da GPZO, kao prvo, ovi 400 miliona kuna nitko nije na kraju bio isključen što se tiče plina. Znači, mi imali smo jako puno neplaćanja od strane poslovnih korisnika, ali cijelu zimu smo prebrodili sa ti 400 milijuna kuna gubitka i nikom nije isključen plin. Ali s druge strane, ono što se sada događa je isto tako, ja bih rekao, i odgovornost HERA-e, znači kao regulatora zapravo tržišta plinom. Znači, prvo pitanje je kako se uopće ovo u INA-i dogodilo i šta je tu HERA radila. S druge strane, se dešava ono na što smo HERA-u upozoravali još u prosincu prošle godine, da GPZO trenutno u ovoj državi ima nešto što je jako vrijedno, a to je ugovor za kupnju plina za 300.000 kućanstava po cijeni koja je trenutno 6 puta jeftinija od tržišne cijene za nadolazeću plinsku godinu sve i još, i još za sljedeću plinsku godinu. Kako će stvar se razviti na kraju? Što mislite? Vlada kaže, niko neće... Moram objasniti, ne znaju mnogi tom. Neki kažu, to je naša odgovornost. To nije naša odgovornost, zato što mi prema zakonu moramo HERA-u obavijestiti do ožujka ove godine koliko plina mislimo kupiti. Ako kupimo previše plina, ako naručimo previše plina, plaćamo penale. Dobro, ako naručimo premalo plina, plaćamo što penale. Što vi mislite, što će biti sa ovih potencijalnih 50.000 korisnika? 50.000 korisnika ako pređe u GPZO, što po zakonu HERA nas tjera da to napravimo, GPZO će otići u stečaj. Što mislite, kako će i onda će se biti ugroženo 300.000 kućanstava. Jer mi ne možemo po 6 puta veće cijeni sada kupovati novi plin. To ste već rekli. Ali bitno je da ljudi znaju. Jel imate partnera u vladi za to? Znači, bitno je da ljudi znaju, zato što je dizajnirano tržište na način da privatni opskrbljivači su nudili nešto manje
cijene od tržišne kako bi uzeli kupce od GPZO-a još 2020. godine, a sada kad je plin otišao gore im se to više ne isplati i sad oni izlaze iz tih ugovora, otkazuju ugovore svojim kupcima, a mi bi to kao javno poduzeće trebali kupiti. Ajmo ovako, koji je vaš apel kako da se to riješi i na koji način? Znači, postoji nekoliko načina od transakcija, od drugačije regulative, drugačije interpretacije regulative od strane HERA, od HEPA, koji bi konkretno kao zajamčeni opskrbljivač trebao uletiti sa novim plinom. Jer ono što se isto tako ovdje sad pokazuje, ako mogu i to reći, HEP u ovoj situaciji, ne samo plina, pa nego i struje, znači, to su nevjerojatne stvari koje se događaju. Da HEP nije u 100% vlasništvu države, mi bi sad kao Hrvatska, a ne samo grad Zagreb, imali ozbiljan problem. Ja sam se borio još prije 5-6 godina da se ne prodaje 25% dionica HEP-a, znači da se 25% udjela HEP-a ne prodaje na tržištu, jer bi imali suvlasnika. Da smo imali i suvlasnika, a zadržali upravljačka prava, što nismo u INI, mi bi svejedno, mi ne bi mogli podnijeti ovaj gubitak koji sad HEP mora podnijeti, da ne bi cijelo društvo se raspalo. Niste odgovorili koji je po vama izlaz iz situacije. Rekli ste ima ih više. Koji je? A ima ih više, razgovaramo o njima. Evo, zadnji sastanak sam imao sa ministrom u četvrtak. Svaki dan se čujemo i imamo dva tjedna. Oni sad moraju razmotriti tih opcija koje smo im dali, šta je najizglednija i mora se naći rješenje. Jer ne smije niti 50.000 kućanstava koje su sad privatni opskrbljivači ostali na cjedilu ostati bez plina, a bome ne smije ni ovih 300.000 kućanstava koje su kod nas plus poslovni korisnici ostati bez opskrbljivača. To se ne može, ni jedan ni drugi scenarij se ne može dogoditi. Gajite li nekakav optimizam da će se to riješiti? Pa mora se riješiti. Pa ne može se dogoditi da, kažem, da 50.000 ili 300.000 kućanstva ostane bez plina. Mora se naći rješenje. Ajmo na zagrebačke probleme. Kolegica Maja Sever u jednom kraćem prilogu pozabavila se sa onim što ste u ovih godinu dana i tri mjeseca obećali građanima da ćete, dakle prije toga obećali da ćete ispuniti, pa niste. Vi ćete vidjeti prilog pa ćete onda moći komentirati. Okay. Petar Pripus gubi posao odvoza smeća. Za posao zbrinjavanja biootpada vrijedan 36 milijuna kuna, grad Zagreb je izabrao tvrtke Petra Pripuza. Radi se o okvirnom sporazumu na godinu dana. Koje će količine biti iskorištene ovise na kraju isto tako od grada. I ovo je rješenje dok grad nema svoju kompostanu. Zagreb dobiva bolji javni prijevoz i transparentnu javnu upravu. Povjerenstvo je utvrdilo većinom glasova da je došlo do povrede zakona o sprečavanju sukoba interesa. Sankcije nema, niti je bila propisana, dakle sankcije nema. Na početku mandata mi smo upozorili da su izostali javni natječaji za čelne ljude u holdingu. Međutim, činjenica je da su kasnije raspisivani javni natječaji za popunjavanje čelnih pozicija u zagrebačkom holdingu. Svi tramvaji i neki autobusi od ovog tjedna prometuju rjeđe nego do sad. Rasporedi vožnje na pojedinim linijama prilagođene su kroz redukcije polazaka. Zauzet ću se za izgradnju bolnice u Novom Zagrebu. U Novom Zagrebu do danas je jedino otvorena jedna privatna medicinska ustanova. Borit ću se za više zelenih površina. U središtu grada uskoro niče novi stambeni blok i to u dvorištu koje je u izvornom planu osmišljeno kao zelena površina, park za djecu. Ukoliko prođe gradnja u ovom gradskom bloku na ovaj način, ona će biti startni pištolj i poziv svim ostalim potencijalnim investitorima da u ovom vremenu dok je taj loš i štetan GUP na snazi maksimalno izgrade dvorišta donjogradskih blokova. Osobno voljela bih vidjeti park, dječji vrtić i neki kulturni centar. Zagrebački GUP je zastarjeli i štetočina je razaračen zagrebačkog prostora. Međutim, naše najveće razočaranje je što zagrebačka nova gradska vlast nije napravila ništa da ga spriječi da tu štetočini i dalje. GUP protiv kojeg je i sam Tomašević nekad prosvjedovao i dalje je na snazi. Evo
Evo nas ponovno u studiju. Krećemo sa smećem, što je najaktualnije pitanje. S obzirom da i neku anketu smo napravili, to nije reprezentativna anketa na Facebooku, što je prioritetno građanima u rješavanju problema grada. Smeće je bilo na prvom mjestu. Vi ste sada izašli sa onime što bi trebalo od 1. listopada nastupiti. Ja sam vam čak prije emisije rekao donesite ovdje sve vrećice pa da to imamo plastično. Vi ste rekli da ćete znati objasniti i bez toga. Ajmo pokušati objasniti. Ne mogu prvo komentirati ovo što je bilo prije. Možete, ali mislim da je ovo... Insistiram. Ok, insistiram, ali pokušajte biti kratki. Jer ovo ne stoji. Insistiram. Pa ne stoji znači, ni jedna od ove četiri stvari. Jeste li pripuzu dali odvoz smeća? Znači, mogu objasniti. Evo. A objasnili ste u prilogu? Ne. Što sam objasnio u prilogu? Pustili smo vas da kažete šta, da je godinu dana to njegovo, a da će se poslije vidjeti šta i kako. Jesam ja gostovao u vašem prilogu. Znači, pustili ste staru izjavu. Pustili jer mogu sad objasniti što sam napravio. Naravno da se promijenilo. Recite. Naravno da se promijenilo. Znači, kao prvo, ono što sam tada rekao, da će sve što mogu gradska poduzeća od gospodarenja otpadom raditi, da će to i raditi. I da će to promijeniti. Ako govorim konkretno o CIOS grupi, vlasnika Petar Pripuza i drugih, znači, glomazni otpad koji je do sada CIOS grupa zbrinjavala, više to ne radi. Znači, to sad radi gradska poduzeća. Na tome je ušteđeno 60 milijuna kuna godišnje. Inače, gubitak čistoće je godišnje bio, samo da dovršim, 200 milijuna kuna. Znači, to, kad smo to radili, rekao se da će biti glomazni otpad po ulicama, da nećemo to uspjeti, da će u Sesvetama biti prijemeno skladište koje će se pretvoriti u trajno skladište. Ništa od toga se nije dogodilo. Znači, otvorili smo građevinu koja nije imala dozvolu, a bila je izgrađena prije 20 godina. Prije 20 godina je bila izgrađena građevina na Jakuševcu koja se nije koristila. I počeli obrađivati glomazni otpad sami, napravili smo uštedu od 60 milijuna kuna i zbog toga... Dobro, ali onda ste lako mislili da Petru Pripuzu neće biti ne, dozvoljeno da se... Ne, to nisam rekao, možemo vratiti. Znači, rekao sam ono što će moći raditi gradska poduzeća, raditi gradska poduzeća. Ali da završim. Zato što je 60 milijuna kuna ušteda, fiksna cijena po novom modelu, po novom zakonu, jer svi gradovi moraju imati fiksnu i varijabilnu cijenu, u Zagrebu će biti 45 kuna, a u nekim drugim gradovima će biti 90 i preko 100 kuna. Vi sa mnoštvom riječi zamagljujete ono što je bit. Je li Petar Pripuz onaj koji ima koncesiju na odvoz bio otpada? Ima. Jeste li rekli da se to neće dogoditi? Ako mogu završiti. Možete završiti, znači, glomazni otpad. Govorite neistinu. Ne, nije točno. Znači, i glomazni otpad. Sam poništio odluku o nabavi koja je bila u tijeku kad sam došao na vlast. Znači, već je bila nabava u tijeku. Napravio sam odluku o poništenju. Državna komisija za kontrolu javne nabave me natjerala da ipak potpišem ugovor sa CIOS grupom. Međutim, glomazni otpad nije taj ugovor konzumiran. Znači, bez obzira što postoji ugovor, znači, glomazni otpad ni jedna tona ne ide CIOS grupi. Vi znači, šumom, to je, ja drumom. Ne. Niko ni ne mogu spori završiti. Taj glomazni otpad, nego govorimo o bio otpadu. Evo sad ću reći o bio otpadu. Bio otpad, trenutno, znači, od kad smo, evo, u ovom trenutku, u odnosu na razvoj prije nego što sam došao na vlast, 10 puta manje bio otpada ide privatnicima, uključujući CIOS grupu. 10 puta manje. Znači 10%, a 90% obrađuju sama gradska poduzeća. Je li to promjena? Promjena je, ali Petar Pripuz i dalje radi ono što ste vi rekli da neće raditi. Jer vi vidite da ja moram nekad... Ja ne kažem da vi niste ništa napravili, ali konkretno se hvatam za ono što ste obećali kada ste se kandidirali za Zagrebačkog gradonačelnika. I to si napravio. Jeste li vi to mogli napraviti ili niste, to ja ne znam. To je na vama da objasnite. Znači, unatoč ugovorima oni se konzumiraju gotovo ni... Znači, kao prvo, mi kad raspišemo javnu nabavu, ako neko ponudi najjeftiniju cijenu, šta mi tu možemo? Evo, kad sam mi donio odluku o poništenju, na kraju je palo na Dekomu. To je odgovor. Ali unatoč tome, ne konzumiramo te ugovore. To je odgovor. Ne konzumiramo te ugovore. Jel možemo komentirati sad ovo sa smećem, da se nadovežemo na tu temu? Što građane Zagreba očekuje u vezi odvoza smeća? Ali osim sam dužan još za tri one ostale jeste, teme. Ajmo neći široko. Vezano za bolnicu i tako dalje. Razgovarat ćemo o tome. Ajmo ne ići široko. Pokušajte u istoj temi da ostanemo u smeću. Što građane Zagreba čeka od 1. listopada? Znači, od 1. listopada po novom zakonu fiksna cijena će biti 45 kuna i dalje će dobivati na računima koje dobiva od Zagrebačkog holdinga. Dobro. A po novom zakonu varijabilni dio treba se odnositi isključivo na onaj na količinu miješanog otpada koje ljudi nisu odvojili i koji su odložili kao miješani otpad. Ta varijabilna cijena u drugim gradovima će ostati zapravo i dalje na jedan nepravedan način, kao što je prije bilo u Zagrebu, a to je bilo na način da se volumen spremnika za otpad podijeli sa brojem stanova i bez obzira koliko vi odlažete miješanog otpada, da li je ta kanta poluprazna, prazna, puna,
Da li vi odvajate, vaš susjed ne odvaja, vi uvijek plaćate svaki mjesec isto. Mi smo to htjeli promijeniti. Jer smo htjeli nagraditi one, ne htjeli, nego smo obećali da ćemo to promijeniti. Znači, ja ono što sam obećao u izbornom programu i radim. Obećao sam da ćemo uvesti pravedni sustav naplate prema količini odloženog miješanog otpada. Proučili smo različite modele da smo išli... Samo mi objasnite kako, ajmo razgovarati o primjerima. Kako ćete nagraditi građane koji će odvajati otpad s obzirom da je sada, evo tu na Savici, vrlo blizu, gospođa živi sama u stanu od 50 četvornih metara, kaže da plaća 46 kuna i sada odvoz otpada. Kako ćete je vi nagraditi ako još sada će plaćati 46 kuna i dalje, a mora kupovati vrećice u koje će odlagati miješani otpad? Koja znači, je tu nagrada? Ako će odvajati, kupovat će gotovo ništa vrećica. Znači, i s druge strane ponovit ću. Znači, pogledajte druge gradove. Ne, ali koja je tu nagrada? Rekli ste da ćete nagraditi ljude. Pogledajte kako? Druge gradove koliko su njihove fiksne cijene. Pogledajte koliko je inflacija išla od početka godine. Ja ne kažem... U fiksnom, znači mi po zakonu... Mi dajte po mi zakonu... samo objasnite kako ćete ih nagraditi. Njihovi znači, troškovi ostaju plaćati... ili isti ili više. Ne, to nije točno. To nije točno. Ajde objasnite. Znači, različito je od... U cijelom gradu su vrlo računi različiti. Znači obiteljske kuće plaćaju sada 200 kuna. 200 kuna odvoz smeća. Samo zato što su obiteljske kuće, a ne više stambene zgrade. Znači, postoje potpuno različite modele u cijelom gradu. Sad će biti jedan model. 45 kuna fiksna cijena koja plaća znači, odvoz i odvojenog frakcija otpada, njihovu obradu i sve drugo. I na to se kupuju vrećice u trgovinama u koje se jedino smije odložiti miješani otpad. Te vrećice se i dalje bacaju u iste spremnike za miješani otpad, ali se to mora raditi u službenim vrećicama. I kroz tu cijenu vrećice se zapravo plaća varijabilni dio usluge. Drugi gradovi će taj varijabilni dio usluge samo prikazati na računu. Ajmo ostati na Zagrebu. Što s tim vrećicama? Imamo jednu crvenu vrećicu, je li tako? To je ova u kojoj se baš miješani otpad. Ili koja je ona boje? Plava. Plavu vrećicu, koje još boje ljudi imaju vrećice, dakle imaju smeđu za... Smeđu za biootpad. Za biootpad, imaju žutu. Žutu za plastiku. I imaju li još to? To je to. Nemaju ništa. E sad, te vrećice koje su smeđa i žuta su besplatne. Da, i zato što želimo građane... To ljudima treba objasniti. Zato što želimo da građane što više odvajaju. Znači, njihov odvoz odvojenih vrsta otpada koje postaju vrijedne sirovine je besplatan u tom smislu. Mm-hmm. To jest, te vrećice su besplatne. Dobro, dakle, međutim, smeđa i žuta vrećica su besplatne. Kako bi što više recimo, odvali... imam kući ručak. Dakle, za taj ručak ogulio sam krumpir. Krumpir bi sad po tome trebao staviti u smeđu vrećicu, je li tako? Da. Imam nešto što je bilo u plastičnoj ambalaži. Plastična ambalaža ide u plastiku. Imam nešto, ne znam, što će još ostati od hrane, to sve ide u bio. Što stavljam u taj miješani otpad? Ono što vam ostane. Znači, ako stvarno odvajate, ostat će vam jako malo. I kupovat ćete jako malo vrećica. Znači, imamo ljude... Znači, zašto smo mi smanjili... Prva ideja je bila da imamo vrećicu od 20 litara i od 40 litara. Međutim, neki građani su rekli, gledajte, ja jako puno odvajam. Meni treba vrećica od 10 litara jer će mi ona biti u stanu tjedan dana ili možda čak dva tjedna dok je ne napunim. I onda smo rekli, ok, pa ljudi ako odvajaju, moramo im izaći u susret. I onda smo uveli vrećicu od 10 litara nakon javne rasprave. Znači, to morate shvatiti da netko će trošiti 4 vrećice od 40 litara tjedno. A netko će trošiti jednu vrećicu od 10 litara tjedno. Biće mu veći račun nego što je bio prije. Pa, ako će toliko trošiti, znači, ako govorimo o ovima koji će trošiti... Ljudima treba biti iskren, ne treba ih mazati kao oči, kao nagradit ćete ih. Nećete ih nagraditi. Pa pogledajte, u obiteljskim kućama sada imaju 200 kuna računek. Znači, ako će koristiti, recimo, 4 vrećice od 20 litara i dalje će im 4 puta biti jeftiniji račun. 3 puta je nego što je sada. Znači, to nije istina. Dobro, a u zgradama? Ovisi kako u kojoj zgradi, ovisi koliko ima broj odvoza. U centru grada postoji 5-6 odvoza tjedno. Ne, ali gospodine Tomaševiću, vi shvaćate što vam ja govorim. Ako imam jednu vrećicu miješanog otpada mjesečno, ja ću plaćati veći račun nego što takih sam do sada. Takvih je kućanstva jako malo. Ma nije. Je. Kako nije kad svi žive u zgradama u Zagrebu? Svi. Koliko posto građana Zagreba živi u zgradama? Da vam to ovisi o tome gdje živite, u kojem dijelu grada u zgradi. Jer ovisi o broju odvoza otpada. Dobro. Ovisi da li je 2 odvoza otpada, 3 odvoza otpada tjedno ili 6 odvoza otpada tjedno. Ajmo na ono što se pojavilo kao problem. Jesmo ovo razjasnili. Znači, to nije, znači, ljudi se pitaju zašto ta vrećica košta 2 kune. Pa ne košta ona u proizvodnji 2 kune. Da. To je usluga. To je kao da kupite, stimulirati ljude da odvajaju. Samo da to objasnim. Mislim da je bitno da ljudi shvate. Znači, to je kao da kupite bon za mobitel i kažete zašto on košta 100 kuna. Pa ne košta taj karton ili plastika 100 kuna. Košta usluga.
Tako i ovdje. 2 kune za 10-litarsku vrećicu zapravo plaćate odvoz miješanog otpada i njegovu obradu u iznosu od 10 litara. Znate šta bi meni bilo korektno, to je sugestija. Meni bi bilo korektno ipak da građanima kažete jedan dio građana će plaćati više, ali ćete imati bolju uslugu. Međutim, ovako je sve zamagljeno. Ljudi očekuju da će sve ostati isto što se tiče novaca koji će izdvajati, a najvjerojatnije neće za dobar dio građana. Neće za dobar dio građana. A dobro, a vidjet ćemo rezultate. Ajde. Podzemne spremnike financira u gradu, centru grada, a boksove za smeće u drugim dijelovima grada navodno financiraju sami građani. Tu se pojavio već problem. Zašto ovi u centru grada su povlašteni? Zašto ovi u Novom Zagrebu koji boks ne mogu smjestiti u zgradu, nego će biti vani smeće? Zašto oni moraju plaćati, ne znam, 20.000 kuna? Znači, kao prvo, u centru grada će biti podzemni spremnici jer boksevi niti ne smiju ići u centar grada jer bi narušili povijesnu jezgru grada i tako je u svim europskim gradovima. Ako recimo uzmemo primjer Ljubljane, podzemni spremnici su isključivo u centru grada. Znači, u tom smislu ono što smo mi u ovih 5 mjeseci radili jest da smo tražili građane da se jave, da obiđemo te lokacije, da vidimo da li imaju mjesta za staviti spremnike na njihovu parcelu. Jedan od razloga zašto ovo radimo. Prvo je da bude pravedniji sustav naplate i da se što više odvaja otpada, što će biti korak prema i zatvaranju bržem odlagališta Jakuševice. Druga stvar je da maknemo spremnike sa javnih površina. Znači, Zagreb je rekorder po broju spremnika na javnim površinama. Oni smetaju pešacima, oni su problematični za sigurnost, oni nagrđuju grad i želimo ih maknuti. Već u ovih 5 mjeseci koliko su trajale te provjere, se uvjerilo, u više stambenih zgradama imamo jedino problem. U obiteljskim kućama imaju svoje dvorište, tamo stoji kanta, tamo se stavljaju vrećice, tu nemamo nikakav problem. Već se sada uvjerilo predstavnike suvlasnike više stambenih zgrada da se makne 1/4 spremnika sa javnih površina. I to mislim da je bitan rezultat. A tek smo počeli. Dobro. I u tom smislu najbolja varijanta je da spremnici budu u smetlarniku ili u nekoj drugoj zajedničkoj prostoriji više stambene zgrade. U drugoj varijanti, ako to nije moguće, da budu na parceli od više stambene zgrade, znači na zemljištu koje je u vlasništvu te zgrade, to je obično neka dvorišna strana, kako ne bi bili na javnoj površini. Ako ni to ne može, onda mogu biti na javnoj površini i dobiju od grada dozvolu, ne plaćaju naravno nikakvu naknadu za javnu površinu, da se tamo stavi boks koji je tipizirani i jednako izgleda za cijeli grad, inače bi imali vizualni kaos u gradu. Zašto se ti boksevi plaćaju, a ne plaćaju grad? To je pitanje. Zato što ima 4 razloga u odnosu na podzemne spremnike u centru grada. Znači, prvi razlog je što ljudi u centru grada plaćaju komunalnu naknadu. Veću, znači ona komunalna naknada koja dolazi na račun od Zagrebačkog holdinga, puno veću nego na periferiji. Negdje čak i 5 puta veću. Zato što su u centru grada. Druga stvar je zato što sve fizičke i pravne osobe koje se bave bilo kakvim poslovnim aktivnostima plaćaju u centru grada u toj povijesnoj jezgri spomeničku rentu. Treći razlog, tko god radi bilo kakve preinake na svojoj nekretnini, ako je u povijesnoj jezgri grada, mora dobiti konzervatorske suglasnosti i uvjete. Što znači da mora koristiti skuplje materijale i sve što radi na svojoj zgradi će ga doći skuplje. I četvrti razlog, bitan razlog. Ljudi koji će, podzemni spremnici, s obzirom da je cijeli grad Zagreb pun instalacija podzemnih, cijevi, vodovodnih, plinskih, svih drugih mogućih, ne može se podzemni spremnik gdje god mi želimo, nego tamo gdje nađemo za tu lokaciju. Ljudi u centru grada da za svojih podzemnih spremnika će neki morat hodati i više stotina metara. A ovi koji će imati bokseve na javnim površinama će ih imati de facto ispred zgrade. I ponovit ću još jednom, i dalje nije kasno. Ako ljudi ikako mogu staviti svoje spremnike na svoju parcelu zgrade ili unutar svoje zgrade, nama je to u interesu. Kada bi mi rekli da bokseve na javnim površinama plaća grad, svi ovi spremnici, ovi 10.000 spremnika na javnim površinama bi ostali na javnim površinama. Samo što bi se onda nalazili u boksevima. A to nije cilj zašto ovo radimo. Treće pitanje u vezi ovoga i najviše pitanja su u vezi odlaganja smeća kontrola. Dakle, to su propisane i kazne. Ko će sad odvajati miješani otpad, ko će i dalje prazniti kante u spremnike bez ikakve vrećice i slično. E sada, kako ćete vi to kontrolirati? Vi ste rekli, naplaćivat će se neke kazne, građani bi trebali jedni na druge, komunalni redari, ovo ono. Međutim, najviše se pitanje pojavlja hoće li građani sad morati cinkati jedne druge. Ovaj baca bez vrećica, ja bacam s vrećicama i ja ne želim plaćati kaznu za njega. Za početak, ono što je ključno da se spremnici stave pod kontrolu stanara, kako da ljudi mogu odgovarati za sadržaj svojih spremnika. Jer mislim da je katastrofa da stanari
odvajaju papir i onda im neko ko prolazi, jer su spremnici na javnoj površini, evo sad su kante na javnim površinama, neko prolazi, baci nešto u spremnik za papir i uništi njihov trud. Ako baci meso u kantu za papir, taj papir više ne vrijedi ništa. On postaje smeće u pravom smislu te riječi. I u tom smislu zato svi spremnici bi trebali biti pod kontrolom onih korisnika koji su zadužili te spremnike. A što se tiče kazni... Kako pod kontrolom? Evo sad ću objasniti. Što se tiče kazni, znači kao prvo, one su predviđene zakonom za sve gradove, pa tako i Zagreb. Znači predviđeno je da ukoliko se ne može utvrditi individualna odgovornost, pružatelj usluge je dužan tu kaznu naplatiti svim korisnicima tog obračunskog mjesta. Zato što oni su zadužili svoj spremnik ako nisu se drugačije dogovorili u idealnim udjelima. Znači koliko stanova, toliki udio u zajedničkom spremniku. Ako u zajedničkom spremniku je neki problem, onda svi po tim udjelima plaćaju kaznu koja se razređe po računima, po broju stanova. Mi to naravno želimo izbjegavati raditi. Znači kao prvo, na način da sigurno na početku neće sve odmah funkcionirati i prvo ćemo educirati, upozoravati građane, čak i stavljati naljepnice na kante koje nisu dobro, gdje nije dobro, gdje je nešto pomiješano, gdje je nešto u kanti za papir što ne bi smjelo biti, ili u kanti za miješani otpad gdje se ne nalaze plave ZG vrećice, nego se nalazi pola vrećica koje su od nekog trgovačkog lanca ili bilo čega drugog. Znači to ćemo prvo upozoravati, nećemo odmah ići sa kaznama. S druge strane, tražit ćemo isto tako što je više moguće individualnu odgovornost. Za spremnik koji se na javnim površinama koristit ćemo i komunalne redare i kamere, a s treće strane u krajnjoj liniji će se otvoriti sadržaj te vrećice, recimo koja nije, gdje je bačen miješani komunalni otpad ne u službenoj ZG vrećici koja se mora kupiti za 2, 4 ili 8 kuna i jednostavno se pregleda sadržaj te vrećice, nađu se neki računi, utvrdi se identitet onoga koji je to bacio i njemu se razreže cijela kazna. Znači, na taj način ćemo... To mi je kao neki detektivski posao, ne vjerujem. To je možda ljudima smiješno, ali to se radi u svim drugim austrijskim, njemačkim, švicarskim gradovima i nikome to nije smiješno sada. Možda im je bilo smiješno prije 10, 15, 20 godina kad su vodili taj sustav, ali negdje moramo krenuti. Rekli ste kontrola. Kako, što vi savjetujete? Kako da ljudi koji imaju te zajedničke udjele u odlaganju smeća, dakle imaju zajedničke smećarnike, da tako nazovem, kako da oni to kontroliraju? Osim ako ne vidiš na licu mjesta susjeda da baca otpad. Rekao sam već, u nekim slučajevima neće oni morati, nego ćemo mi moći sami utvrditi koji je identitet onoga korisnika koji ne poštuje pravila. Ali ono što je ključna stvar, ajmo jednu stvar razjasniti. Mi nikad u ovom gradu nećemo imati red. Nećemo imati red ako svi zajedno se ne počnemo držati određenih pravila ponašanja. Znači, nego su jednostavno pitanja koja se nameću. Ali to hoću reći. Mi na kraju, pa pričam sa predstavnicima suvlasnika višestambenih zgrada, kažu 5 do 10% ljudi napravi 90% problema u zgradi. Na nama je da te ljude konačno počnemo kažnjavati. Jer inače se nikad se stvari neće promijeniti. Mi moramo negdje krenuti. Znači nigdje, u nijednom europskom gradu, ovakav model ili bilo koji model odvajanja otpada i naplate prema količini nije išao preko noći. Znači sigurno će biti uštimavanja. Sigurno će biti i prepreka i sigurno to neće ići preko noći. Ali nije niti u jednom europskom gradu. Ja vjerujem da ovaj grad, da Zagreb koji vodim kao gradonačelnik je spreman na te promjene. Ja vjerujem da velika većina u ovom gradu želi se držati reda, da želi čiste ulice, da želi čiste spremnike i ja se na to kladim. Potpuno. Ja stavljam svoj politički kapital da se kladim na to, jer vjerujem u ove ljude. Hajte pokušajte odgovoriti na potpuno konkretno pitanje. Iskreno, odlaganje otpada. Ako mogu još jednu stvar reći. Pokušajte odgovarati na konkretno pitanje. Odlaganje otpada, dakle govorimo o ljudima koji su inkontinentni, bolesni. Javila mi se jedna gospođa koja kaže idem na dijalizu. Dakle, bubrežni sam bolesnik. Imam puno više smeća tog medicinskog otpada, da tako nazovem, nego ljudi koji nemaju. Vidjela sam da je predviđeno samo za ljude koji su inkontinentni da se njima daju besplatne vrećice. Hoćete li širiti te kriterije? Hoćemo. Ako vidimo da za to postoje opravdani medicinski razlozi, isto kao što smo dali i za obitelji sa malom djecom, besplatne određeni broj vrećica, naravno da ćemo to raditi. Znači, ideja je da ovaj sustav bude na neki način i socijalno pravedan, a na kraju da bude ekološki pravedan. I toliko ima negative. Znači, kao prvo, u ovom društvu što god pokušavate promijeniti, naravno da ćete naići na brojne kritike, sumnje, otpore, ali negdje treba krenuti. Ono što je ključno, ja sam optimist
da nisam optimist, ja se ne bi niti kandirao. Iskreno mislim da bilo koji političar koji se želi baviti politikom mora biti optimist jer mora vjerovati u promjenu. Ajmo a ja sam izabran da radim promjene, ajmo a ne da stvari ostanu iste u gradu Zagrebu. Kakav će vaš optimizam biti nakon priloga koji pogledamo? Kako ćete odgovoriti na sljedeća pitanja koja smo Duži izvojili? Još za one tri. Zapamtite, to sve se o gradu radi i dalje. Okay. Dao sam izjavu, a budući da ovdje ne mogu se dobro čuti, nema smisla da ponavljam. Ne, ja vas čujem dobro, recite, odgovorite. Izdano, prevareno, nemoćno. Čučar je dvije godine poslije. Prevareno, zaboravljeno, izdano. Jednostavno, kao da ne postojimo. Kak prolazi vrijeme, to sve manje i manje se priča o zagrebačkom potresu, kao da ga nije ni bilo. Ivica Šušković u jednoj prostoriji podijeljenoj ormarima obnovu čeka s djecom, suprugom, majkom i bratom. Mnogi su se susjedi odselili, većina još čeka rušenje uništenih kuća. Ivica je svoju srušio sam i novu pokušava izgraditi sam, uz pomoć dobrih ljudi. Stalno nešto čeka. Neku dokumentaciju ili dozvolu. Malo je reći da je razočaran. Da, pa gradonačelnik je u biti dobili izbore baš na obećanjima u vezi obnove. A sad to u obnovi šuti. Ni riječi od kak je gradonačelnik, ja ne znam jel sam ja čuo ovoga bilo što u vezi obnove s njegove strane. I članovi inicijative SOS Zagreb umorni su od čekanja. Mislim da su građani imali zapravo velika očekivanja, pa čak i strpljenja. No nekako sad je to sve palo u vodu i ne vidi se svjetlo na kraju tunela. Naime, evo već treću jesen đaci kreću u neke druge škole, njihove se još uvijek obnavljaju. Šetnja centrom Zagreba je svakim danom sve opasnija. Zapravo se ne vidi pomaka i mislim da su svi jako razočarani. Da bi bili razočarani, znači da bi vjerovali u taj program. Ja osobno, a vjerujem i ljudi, navijači, članovi kluba, ne vjeruju političarima, tako da je to njihov problem. A i taj problem postaje sve veći. Dinamov prolazak u Europu podsjetio je na program stranke Možemo o revidiranju statuta kluba, te planovima za stadion. Ni demokratizacije upravljanja klubom, ni nekog ozbiljnog plana za stadion nema na vidiku. Čekaju i neki drugi sportaši. I sportsko-rekreacijski centar Jarun u programu je Možemo, ali veslači se i dalje bore s lopočima. Prisiljeni smo mijenjati stazu, prisiljeni smo prilagođavati trening, zaustavljati trening, krenuti sve iz početka. To sad i drveća rastu, to je sad već mali otoci izniču negdje na sredini. I biciklisti su prisiljeni mijenjati stazu. Zbog loših uvjeta, oni se na Jarunu samo okupe i na vožnju odlaze u drugom smjeru. Trenutno prometno rješenje na Jarunu je recept za katastrofu. Dvije trake za bicikliste, jedna ide u jednom smjeru, druga u drugom i pored njih voze auti. Premalo je prostora za manevriranje, a sve skupa je preopasno. Možda nema volje, možda nema sredstava, ali nekakav minimalni pomak ne zahtjeva previše ulaganja. A bicikli su stvarno bili u fokusu. Izgradnja mreže biciklističkih magistrala jedan je od prioriteta. Čini se da je prvi potez u izgradnji obećane biciklističke infrastrukture upravo ovdje u Deželićevom prilazu. Kako ovdje stvari izgledaju, ova jedna traka je zatvorena za automobile, parkirna mjesta se pomiču prema cesti, vjerojatno u korist biciklističke trake. No, i to nije dovoljno dobro iskomunicirano u javnosti, te mnogi prolaznici, a vjerojatno ni stanari Deželićevog prilaza, zapravo ne znaju koji je plan. Čeka se i plan za Kino Europu. Upravo je Kino Europa postala simbol devastacije, namjerne devastacije kulture, ne samo u Zagrebu, nego u cijeloj Hrvatskoj. Dvije godine poslije, vanjski prostor Kino Europa je natkriveno parkiralište za nepoznate korisnike i njih nekoliko poznatih. A promjenu kulturnih politika još čekamo. Na kavi s Markom Polom, koji je valjda dio novog kulturnog identiteta grada. Oh,
Evo nas ponovno u emisiji. Niste zadovoljni prilogom? Pa ne, nisam, ne s time, nego me zasipate sa ono, 15 tema koje uopće niti ne stignemo odgovoriti. Nisam stigao ni odgovoriti za bolnicu u Blato, za javni prijevoz. Ajmo na najvažnije. Već idu nove teme koje otvarate, a da nemamo uopće ništa reći o njima. Ali postoje prioritet u temama, dozvolit ćete, a to, da, ali je, to je obnova. Okay. Čovjek ovaj, evo, kaže nekada su Tomaševiću puna usta bila obnova. Znači, grad Zagreb, mogu reći, evo, grad Zagreb, sve ono što sam najavio smo napravili. Već u prvih par mjeseci. Napravili smo mobilne timove svima koji su trebali, koji nisu predali aplikacije prema ministarstvu i prema fondu, koji su zakonski odgovorni za obnovu privatnih zgrada, ne grad Zagreb. Smo pomogli da se te prijave naprave. 50.000 kuna smo isplaćivali pomoći svim oštećenima u potresu kad govorimo o obiteljskim kućama. Plaćali isto tako kontejnere, ljudi koji su bili potrešeni, znači ljudi nakon potresa koji su živjeli u onom hostelu Arena, smo napravili natječaj i dobar dio njih smo zbrinuli u gradske stanove. Znači, odvojili smo ono što je naša zakonska odgovornost, a to je da mi plaćamo iz gradskog proračuna 20% obnove privatnih zgrada. Odvojili smo 160 milijuna kuna za to ove godine. Koliko je potrošeno? 5 milijuna kuna. Vi ste kao aktivist, sjećam se, ovdje bili ste mi gost, odgovarali na konkretna pitanja. Ali ovdje imate konkretno pitanje čovjeka kojem se u Čučerju ne obnavlja kuća ili se obnavlja užasno sporo. Pokušajte odgovoriti. Je li to vaša odgovornost ili nečija druga? Ne, to nije moja odgovornost. To je odgovornost fonda i ministarstva graditeljstva. Ja sam frustriran i rekao sam već da mi je to jedna od najvećih frustracija nakon što sam imao godišnjicu mandata, da i dalje obnova privatnih zgrada u Zagrebu nije krenula. I jasna je zakonska odgovornost za to fonda i ministarstva. Nešto je sad malo konačno krenulo i vide se neka gradilišta u centru grada, to možete i sami vidjeti, pa tu stvaraju sad se opet neki prometni problemi, ali ja sam izrazito nezadovoljan s time kako je obnova privatnih zgrada ima. I doista ne znam što grad Zagreb još treba napraviti prema državnim institucijama ili bilo kome da se to ubrza i da se to riješi. A što se tiče obnove javnih zgrada, to je potpuno netočno. Znači, da se ne vidi pomak. Znači, mi otvaramo... To reagirate na izjavu Nevene Rendeli, koja je rekla da se... Oko učenika. Znači, 1700 učenika se vraća u svoje škole od sutra, nakon što su im te škole obnovljene. Mi kad smo došli, zatekli smo potpuni kaos sa obnovama škola, cjelovitim obnovama škola. S time da, ajmo to i ovo reći, prvu cjelovitu obnovu uopće nakon potresa od svih državnih institucija je napravio grad Zagreb sa školom Miroslava Krže početkom ove godine. Sad otvaramo na početku školske godine 5 škola novih, koje su škole potpuno obnovljene. Evo, pogledajte recimo Merca sutra koju obnavljamo školu. Izgleda kao dvorac. Ima opremu iz 21. stoljeća, ma iz 22. stoljeća. Koliko ih je još ostalo neobnovljenih? Još, znači, nekakvih 5 škola bi trebali biti do kraja godine. Zašto? Zato što kad smo došli su bili uvedeni izvođači u posao da nije bilo niti dozvola potrebnih. Nije bilo niti konzervatorskih uvjeta. Moralo se onda preprojektirati škole. Neki izvođači su odustali, raskinuli ugovore, morali su ponavljati javne nabave. Međutim, i dalje ponavljam, 6 škola novih otvaramo i učenički dom početkom ove školske godine, a do kraja godine još 3. Ako to nije pomak, ja stvarno ne znam. Da odgovorite na što više pitanja, Dinamov stadion, je li uvjet, pokušat ću biti sasvim koncizan, znamo da ste bili na pregovorima s upravom Dinama, ne znam u kojem je, možete ovdje reći, u kojoj su fazi ti pregovori, ali je li s vaše strane i dalje uvjet da se bilo što napravi sa stadionom, demokratizacija kluba? Znači, kao prvo, počinje sljedeći tjedan Liga prvaka, Dinamo ugošćava Chelsea na Maksimiru i meni je iskreno neugodno kako taj stadion izgleda. Meni je iskreno neugodno da je 20 godina ulupano 800 milijuna kuna u takozvanu obnovu stadiona, da se za taj iznos su mogli izgraditi 2 nova stadiona. I jasno sam rekao da na tom mjestu treba srušiti ono što je izgrađeno i izgraditi novi stadion. I jasno sam rekao da sa Dinamom treba naći zajednički jezik oko toga. Ja jednom mjesečno sjedim sa upravom Dinama, razgovaram o svemu, pa i o ovoj temi koju ste spomenuli. Međutim, razgovaram i o tome gdje će biti zamjenski stadion kada se sruši stadion i gdje će Dinamo igrati na kojem zamjenskom stadionu. Razgovaram isto tako o kampu Hrvatske nogometne reprezentacije i Dinamo škole vezano potencijalno za Veslačku, za Zagrebelo, gdje nogometni tajkuni su vlasništvo grada Zagreba zaposjeli i to moramo raščistiti. Međutim, samo da znate jednu stvar i što građani moraju znati. Sve ovo što mi razgovaramo i rješavamo ove druge pitanja, šta će tamo biti od novih sadržaja, jer će trebati radi financijske održivosti stadiona tamo izgraditi i vjerojatno hotel i neke druge sadržaje kako bi to bilo uopće financijski održiv projekt. Međutim, sve to radimo, ali nismo izgubili nikakvo vrijeme. Znate zašto?
Zato što najvrijednije zemljište koje Zagreb ima, a to je Maksimir, nije imovinsko-pravno čisto. Znači, u 30 godina, znači, to je samo pokazatelj, jedan od stotine pokazatelja u kojem je grad stanju i kako je devastiran. Postoji li dobra volja crkve, navodno? Znači, to hoću reći. Znači, dio na crkvenom zemljištu. Znači, ulupali su 800 milijuna kuna u ništa, u obnovu takozvanog stadiona, a da to nisu ni imovinsko-pravno očistili. I sad to rješavamo sa crkvom da se taj postoji povrat... Dobra volja? Postoji dobra volja. Ja vjerujem da ćemo to, nadam se, već sljedeći mjesec se imati znatne pomake. I tako da, itekako mi je to bitno. Bitno mi je to i kao gradonačelniku i osobno mi je to bitno. I 90-ih sam dolazio na utakmice tada na južnu tribinu kao boys i radim doista na tome. Ali to je samo jedan od pokazatelja koji je kaos u gradu koji smo naslijedili. Pa mi imamo stotine plakatnih, ma kakve terase, mi imamo stotine plakatnih mjesta koje su ilegalno u gradu. Znači, što god dignem, koji god kamen dignem, nađem u najmanju ruku nered, ako ne i kriminal. I sad na to dodajte još na to i pandemiju, i potres, i inflaciju, i energetsku krizu, i imajte na umu jednu stvar. Znači, mi smo financijsku stabilizaciju, pa grad je bio na rubu propasti. Ne, otišli ste mi od Dinama. Zadržimo se samo Dinamo. Nemojte mi širiti temu i niste mi odgovorili na pitanje. Jesam odgovorio na pitanje. Razgovaramo je li uvjet za rješavanje problema sa stadionom demokratizacija kluba? To ste mi tvrdili prije godinu dana da je uvjet. Razgovaramo o svemu pa i o tome. Jel to i dalje uvjet? Razgovaramo o svemu pa i o tome. Pa i o tome, a hoće li to biti uvjet? Jer znam da neki u gradskoj skupštini koja to na kraju krajeva i mora odobriti, ne bi pristali. Neki od opozicije, odnosno od sad vladajućih stranaka, ne bi pristali na znači, to da se ide... Razgovaramo o tome sa upravom Dinama jednom mjesečno i kad ću imati više stvari reći za javnost, reći ću. A paralelno s time rješavam imovinsko-pravne odnose. Dežalićev prilaz, sužavate najfrekventnije gradske prometnice za automobile, da gledateljima objasnimo, a želite proširiti, dakle oni koji nisu iz Zagreba i nisu to vidjeli, a želite proširiti, ako sam dobro shvatio, biciklističke staze i staze za pješake, jel' tako? Tu ima dosta otpora građana i oni kažu kako su im je uopće palo na pamet da najfrekventnije gradske prometnice, neke od najfrekventnijih, sužavaju. To nije najfrekventnije prometnice u centru grada. Neke od. Mislim, to nije ni zeleni val. Znači, zeleni val u kolokvijalnom smislu postoje sjeverni i južni, ovaj takozvani mali. Evo, danas bi se baš javio onaj prometni stručnjak, gospodin Marušić, koji kaže čekajmo samo prvu kišu, kada se niko neće voziti na biciklima, nego će svi ići autom. Znači, što god. Znači, ja sam dobio mandat građana da mijenjam ovaj grad na bolje, ali da ga mijenjam. Svaka promjena je teška, posebice u ovom društvu. Pa evo vidite sa roditeljima, odgojiteljima kako imamo probleme sa sudovima. Znači, sve što taknem je neki problem. Ali nema šanse, ili ne samo to, nego i pritisci različitih interesnih grupa koji žele da bude status quo. I imaju dosta veliku moć. I imaju tu moć zato što su imali koristi od tog statusa quo. Dobro. Ali mi od toga nećemo odustati. Znači, sve ono što smo rekli u izbornom programu, uključujući u centru grada i širenje pješačke zone, i pa, o čemu mi govorimo? Znači, ulica ima tri traka, jedan trak će sad biti za bicikličke staze za pješake. I to je drama na svim televizijama, ko daje ne znam što. Ne očekujete gužve? Ne očekujem gužve i očekujem da konačno mi moramo znači, unapređivati javni prijevoz i biciklistički i sve manje i manje koristiti automobile koji u ostalom svi drugi gradovi. Pa odite u Ljubljanu. U Ljubljanu je skoro cijeli centar grada zabranjen za automobile. Kažu, mi ovdje od tri trake jednu pretvaramo za biciklističku stazu. Kažu neki znači, da bi možda bilo korektnije recimo da ste ljudima koji imaju samo bicikle ili koji samo favoriziraju taj način prijevoza da ste im skinuli ili smanjili dio prireza. Pa da bi pa to pitajte, možda bila stimulacija za... Pa pitajte biciklisti da bi bili zadovoljni s time. Pa šta će njima ono smanjenje prireza ako ne mogu nikako koristiti taj bicikl? Pa gdje će doći do grada? Znači, moramo ulagati u biciklističku infrastrukturu i u javni prijevoz, jasno. Ovaj mjesec potpisujemo ugovor sa ministrom prometa za kupovinu 20 novih tramvaja, vrijednih 300 milijuna kuna koji će se platiti iz EU sredstava. Znači, 15 godina nije kupljen jedan novi tramvaj. Ajde vi meni recite da postoji jedan normalni grad u Europi gdje 15 godina ne obnavljate vozni park. Znači, mi imamo sad tramvaje na cesti koje su stariji od mene. Znači, imaju više godina nego što ih ja imam. Znači, stariji su 40 godina i voze na zagrebačkim cestama jer je vozni park u jako lošem stanju. Znači, prvo 20 tramvaja već sad potpisujemo, do kraja mandata mislim kupi 60 tramvaja. Unaprijeđujemo, isto tako, 20 godina se, i to sam isto obećao kod vas, 20 godina se tramvajska pruga nije širila, tramvajska mreža. Znači, idemo sa sljedeće godine sa Heinzlovom, znači od Zvonimira do Vukovarske i kasnije do Savišća. Idemo sa Sarajevskom što se tiče tramvajske pruge u Novom Zagrebu. Znači, radimo sve ono što smo rekli da ćemo raditi. Ali morate imati jednu stvar na umu. Prošlo je 15 mjeseci.
Znači, moj mandat traje 4 godine. Nije bez veze mandat gradonačelnicima 4 godine. Ne možete sve napraviti odjedno. Kada govorimo, o zelenim politikama i o prijevozu u gradu, samo ajmo opet konkretno. Automobili na struju ili automobili na fosilna goriva? Kako tu stojite? Zašto ste vi osobno, recimo? Jel se zauzimate za to da u gradu bude više punionica za automobile? Naravno. Znači, električna mobilnost je dio te priče. Ali dio te priče su svakako javni prijevoz i biciklički prijevoz. Znači, ne mogu svi auti... Znači, ako ćemo imati isti broj automobila koji imamo danas i samo njih zamijeniti za električne automobile, nismo riješili problem. Znači, što više zamjenjivati sa električnim automobilima i drugim vrstama električne mobilnosti, ali ponavljam, unapređivati javni prijevoz, ulagati u infrastrukturu za javni prijevoz, a bome i za biciklistički. Možete li to potvrditi i vlastitim primjerom? Jeste li vi kupili električni auto? Ili imate i dalje auto na fosilna goriva? Imam, nažalost, na fosilna goriva, prije svega jer si bolje nisam mogao priuštiti. Međutim, kao gradonačelnik sam koristim hibrid. Znači, i ne samo da sam 3 puta smanjio broj automobila u voznom parku grada Zagreba, 3 puta. Recite mi koji grad je to napravio, nego smo isto tako... Ako favorizirate aute na struju, znači li to da ide u prodaju onaj V60 iz 2015. koji ste naveli u imovinskoj kartici? Pa kažem, u jednom trenutku će sigurno ići u prodaju i htio bi da sljedeći bude ili električni ili hibrid. Kad ste spomenuli ovdje ZET i ono što se događa u ZET-u, jedno pitanje slijeva, da tako kažem. Natječaj za poslove čišćenja ZET-ovih vozila vrijedan 11,5 milijuna kuna. Da li ste da vam se radi preko agencija, odnosno outsourcate taj posao? To se više ne radi kako se nekada radilo, čistačice koje su zaposlene u holdingu. To nije točno. Znači, to je ugovor koji je do sada bio outsourcan. Mm-hmm. Znači, tu nismo išli u veći outsourcing. Mm-hmm. I ponavljam, cijelo vrijeme u svim gradskim poduzećima radimo sve veći insourcing. Mm-hmm. Znači, sve ono što gradska poduzeća, ako to mogu napraviti bolje i jeftinije, rade. I to tako vrijedi u ZET-u, to tako vrijedi u Zagrebačkom holdingu. Pa, mislim, kažu znači, ovi koji su postavili to pitanje 700 otkaza u holdingu, a s druge strane preko agencija zapošljavate ljude koji će vam raditi na određeno vrijeme. To nije točno. Znači, bilo je 280 agencijskih radnika u holdingu, sad ih je bliže 50-ak. I radimo na tome da ih bude 0, jer sam to obećao. Znači, svi oni agencijski radnici koji su bili i koji su dalje potrebni na operativnim radnim mjestima dobivaju ugovore o radu. A ovi 700 ljudi koji sam rekao da su višak u administraciji će tako i biti. Oni će otići iz Zagrebačkog holdinga. Mi trenutno imamo najveće restrukturiranje u Hrvatskoj, u Zagrebu, i ljudi kažu da se ništa ne dešava. Hoćete li dizati cijene komunalnih usluga u dogledno vrijeme? Što mislite? Ali samo da objasnim. Situacija sa plinom i strujom, razgovarali samo smo. Samo da objasnim. Znači, u Zagrebačkom holdingu tih 700 ljudi koji su višak, koji će... Evo, ono što mogu reći, jedna informacija koja do sada nije bila. Sada je već 600 ljudi u Zagrebačkom holdingu, kad govorimo o administraciji, ili u otkaznom roku, ili je već napustilo firmu. Znači, mi smo vrlo blizu, znači, ovi brojke od 700. Što ne znači da na nekim operativnim radnim mjestima ne fali ljudi i tamo ćemo zaposliti nove ljude, jer ono što je cilj zašto to radimo, ne samo da financijski stabiliziramo holding koji je bio u katastrofalnom stanju kad sam došao, nego i da unaprijedimo kvalitetu komunalnih usluga. Imamo 3 minute još televizijske, pokušajte onima koji nas gledaju na televiziji, nastavit ćemo dalje i na YouTube i na Facebooku odgovoriti povećanje cijena komunalnih usluga s obzirom na energetsku krizu koja je ovih godinu dana, odnosno nešto manje znači, godinu dana, evidentna. Prošli tjedan su cijene električne energije na burzi bile 15 puta veće nego što su bile do sada za grad. 15 puta. Da. Mi čekamo, imamo javnu nabavu, čekamo ponudu HEP-a, čekamo vladine mjere. Ovisno o tome ćemo vidjeti šta ćemo sa korekcijom cijena, ali doista smatram da HEP treba apsorbirati taj udar, jer ne može nitko, ni jedna gradska firma, ni privatna firma izdržati 15 puta povećanje cijene električne energije. Znači vam primjer za ZET. Znači, ljudi kažu šta dobivaju za prirez u gradu Zagrebu. Znači, prirez u gradu Zagrebu, cijeli, najveći prirez u Hrvatskoj, je 800 milijuna kuna. Mi iz proračuna financiramo 900 milijuna kuna, subvencioniramo javni prijevoz koji je najjeftiniji u cijeloj Hrvatskoj. Njihov trošak od 44 milijuna kuna električne energije, ako ostanu ovakve burzane cijene, će ići na 600 milijuna kuna. A dobro, gdje je tome znači, kraj? To je... Kažete, 900 milijuna financirate javni prijevoz, a mnogi će vam reći u anketi koju smo radili, pa smo je ovdje objavili, da je javni prijevoz smeće na prvom mjestu, javni prijevoz na drugom mjestu, da ljudi žele sređivanje tog javnog prijevoza. Znači, dokle toliki novci uzet, a ljudi nisu zadovoljni uslugama koje im pružaju? Ponavljam, najjeftinija karta u cijeloj Hrvatskoj javnom prijevozu, gradskom. Znači, ali ne samo to. Pa evo, 1 milijardu kuna ide na dječje vrtiće. Mi 1 milijardu kuna iz proračuna subvencioniramo dječje vrtiće. Ne samo gradske, nego i privatne. I zato više od pola ljudi u Zagrebu plaća dječji vrtić od 0 do 300 kuna mjesečno samo. Recite mi jedan veliki grad koji ima tako niske cijene. Hoće li one ostati takve?
Što se tiče dječjih vrtića, hoće. Osim ako ne vode baš nekih brutalnih energetskih poskupljenja. Što se tiče drugih komunalnih usluga, ponovit ću. Do sada nismo ni jednu komunalnu uslugu poskupili, a naslijedili smo grad. Evo, daću samo jedan primjer. Na kraju smo, ne možete u ovom drugom milijardu dijelu, kuna, znači milijardu kuna smo uspjeli uštediti u prvoj polovici mandata koji smo imali. Da bi stabilizirali gradske financije, završili sa rekordno malim, gotovo nikakvim deficitom od 30 miliona kuna na proračun od 15 miliona. Hvala vam za sada. U ovom dijelu ću odjaviti emisiju na televiziji. U 3 sata, odnosno u 15 sati, nastavljamo na Facebooku i na YouTubeu. A gradonačelnik Zagreba odgovarat će na vaša pitanja, odgovorit će na neka pitanja koja smo postavili ovdje u uvodnom prilogu. Razgovarat ćemo i dalje o dječjim vrtićima, o domovima umirovljenika u Zagrebu, o invalidnim osobama kako se snalaze u Zagrebu, o mogućim mini referendumima u Zagrebu. Gledajte nas u 15 sati, a svima onima s kojima se opraštamo, vidimo se sljedeći tjedan u 2 sata. Doviđenja. Nazad u svojevrsnom podcastu Nedjeljom u 3. Zagrebački gradonačelnik i dalje odgovara na pitanja. Ovaj put malo više specifična pitanja koja su došla tijekom tjedna preko društvenih mreža ili preko maila. Jedno od njih je i koje je poslao čovjek za kojeg sigurno znate, a bivši ravnatelj bolnice Srebrnjak Boro Nogalo, koji je nezadovoljan. I kaže, zašto grad Zagreb ne podržava projekt za produženje roka izgradnje dječje bolnice na Srebrnjaku, koji je dobio potporu i Ministarstva regionalnog razvoja i Ministarstva znanosti i obrazovanja. To je najveći projekt u hrvatskom zdravstvu i bio bi najsuvremenija dječja bolnica. Gradonačelnik se nikada nije sastao sa vodstvom projekta gradnje, niti je došao u bolnicu da vidi na licu mjesta situaciju. Sve osobe koje je imenovao u projekt, Gradski ured za zdravstvo i koje ga krivo brifiraju su ljudi iz Bandićevog kruga. Tako Boro Nogalo kaže. Kao prvo, 2 godine početka projekta koje sam naslijedio se nije dogodilo ništa, a za 8 mjeseci od kad sam došao je već projekt istekao. A 4% je bilo realizacija projekta i ja jesam podržao produženje projekta, a po pravilima Europske unije može biti najviše do kraja 2023. Ali projekt, kakav je sada napisan, se mora u cijelosti završiti do kraja 2023. Govorimo o 500 milijuna kuna. Pola otprilike toga ide na zgradu, a pola od toga ide na medicinsku opremu. Možete li vi sada reći? Do kraja, znači, i ne samo to, tad smo podržali, početkom ove godine smo podržali produženje. Tad je to već bilo na rubu rizika. Zašto rizika? Zato što ako se ne završi projekt na vrijeme cijeli, onda taj novac mora grad Zagreb, to jest ustanova koju grad Zagreb jamči, jer mi jamčimo za sve naše gradske ustanove, mora se vratiti zapravo iz proračuna Europske unije. Nerealno je da se taj i u tom smislu mi smo tada je bilo na rubu, ali smo podržali. Međutim, onda što se dogodilo nakon toga je da je izvođač radova, kojeg ja nisam odabrao, koji je odabran u javnoj nabavi prije nego što sam došao na vlast, je raskinuo jednostavno ugovor sa bolnicom, odnosno sa gradom. I sad je jasno da se taj projekt ne može završiti do kraja 2023. To je potpuno nesporno. Ono što se sad, što nije jasno, je da li ga se može fazirati tako da jedna faza završi do kraja 2023. a da se druga faza prebaci u sljedeću europsku perspektivu. Što mislite vi? A tu odluku Europska komisija donosi zapravo tek u drugoj polovici 2023. I oni neće donijeti ako ne bude znatnih, ajmo reći, trošenja od strane zapravo grada do tada, a s druge strane, ako se bude ta odluka negativna, onda to se pada na proračun. I sad radimo analizu rizika da vidimo da li ići dalje
ili ipak ne riskirati i prijaviti taj projekt za sljedeću perspektivu i krenuti iz početka? Ajmo nešto što je uvijek problem, a to su grafiti. Međutim, evo baš za oko ovog pitanja troje gledatelja se javilo. Neki su i podastrili primjere, poslali su fotografije i kaže: poštovani gradonačelniče, Vugrek Jelena, Mark Otanić i Lovro Kovačić iz Zagreba pitaju, kaže, kada ćete to početi rješavati? Kaže, mnogi objekti su išareni, imaju svog vlasnika, isti je dužan brinuti se o istom. Međutim, kaže ovaj Mark Otanić, kaže, mene zanima ko su taj HBIT, Zeus ili Imax koji se potpisuju na moje zgrade i kako da ja to spriječim kao stanar? Znači, baš je sljedeći tjedan na Gradskoj skupštini inicijativa s kojom krećemo vezano za grafite i počinjemo sa pilot projektom u centru grada, gdje ćemo ne samo očistiti grafite, nego i premazati te fasade sa antigrafitnim premazom, tako da bilo kakvi grafiti koji će se novi pojaviti na njima će se moći u jedan dan očistiti vrlo lako, što će, vjerujem, preventivno doprinijeti prevenciji da se oni koji žele obilježiti na taj način svojim imenima i ne znam čime zgrade, da to više ne radi jer će im to ostati jedan dan na fasadama zgrada. Znači, uz naravno represiju koja je potrebna, uz naravno nekakve predjele grada gdje ćemo dozvoliti zapravo oslikavanje, ali ne ovakvih tegova, nego pravih murala, odnosno grafita, ćemo raditi na tome. Znači, tako da tu, evo, krećemo sa centrom grada. Ta odluka će biti izglasana, vjerujem, na skupštini sa sljedeći tjedan. Nastavno na priču o vrtićima, kaže Goran Ferić, Andreja Prtenjak Ferić, Luka Šljivar, otprilike pitaju ovo, kaže, obzirom da je veliki broj djece u Zagrebu nije dobio vrtić, jaslice, što će se konkretno napraviti za zbrinjavanje te djece? Ne sutra, za 2 ili 3 godine, već sad. Kaže, što bi trebalo napraviti djeca koja nemaju mogućnost baka servisa? Znači, kao prvo, kapacitete smo nešto uspjeli povećati već za ovu pedagošku godinu, međutim, u pravom smislu riječi ćemo ih povećati za sljedeću, odnosno tokom ove postojeće pedagoške godine. U zadnje 4 mjeseca sam otvorio radove na 3 nova dječja vrtića, a izgradit ćemo ih u sljedeće 2 godine još 9 novih dječjih vrtića. Sve skupa smo prijavili 21 projekt dogradnje ili novogradnje dječjih vrtića. Dobro, poruka ovim ljudima je morat ćete se snaći. Ne, s druge strane, i privatnim vrtićima grad sufinancira isto tako. Znači, oni koji se nisu uspjeli upisati u gradske idu privatne. Nažalost, ja znam da je to skuplje, ali grad itekako sufinancira privatne vrtiće. Znači, u istom iznosu kao zapravo i Luka Šljivar kaže, hoće li u ovim vrtićima koje grad gradi, o kojima govorite, biti i integrirana odjeljenja u kojima će biti i djeca s posebnim potrebama? Pozdrav od samohranog tate jednog takvog djeteta koji je vrtiće i vrtiće prošao, ne bi li svoje dijete upisao u vrtić. Čuo sam da postoji takav problem i baš ga sad rješavamo, zato što tu nisu bile jasno ni pravila, niti upute od strane nadležnog ministarstva, ali u svakom slučaju nećemo dozvoliti da takva djeca ostanu bez adekvatne, znači, odgoja i obrazovanja, odnosno pristupa dječjim vrtićima. Rekao sam da već da nam je jedan od najbitnijih prioriteta ove vlasti je univerzalni pristup gradskim i općenito dječjim vrtićima u Zagrebu. Tako da stvarno jako puno i napora i ove, recimo, investicije će biti čak 500 milijardi kuna o kojima sam pričao. Ajde, idemo na invalidne osobe i njihove probleme. Kaže Mladen Pucarić, gradonačelniče Tomašević, kada će biti moguće da osoba u invalidskim kolicima, nakon što žičarom dođu na Sljeme, mogu kao i ostali posjetitelji Sljemena doći do restorana Vidikovac, popiti piće ili objedovati? Znate o čemu se znam, govori? Znam. I Sljeme u stanju kakvom je. Žičaru sam uspio riješiti da se konačno otvori. Jer znate da je i to zapelo od strane prošle vlasti. Međutim, sad radimo na razvoju destinacije Sljeme, koje će onda, gdje će se napraviti novi sadržaj i rekreativni i ugostiteljski i drugi sadržaj na Sljemenu u suradnji sa ustanovom Park prirode Medvednica, koja nije pod našom ingerencijom. A dio toga će biti adekvatna infrastruktura za osobe sa invaliditetom. A kao neki prijelaz da govorite o onome o čemu ste htjeli kad je bio prilog, evo, ja ću vas samo pitati, dakle, ovo nisu komunalne teme, ali ono što nisam uspio, možemo prema anketama gubi popularnost među biračima u posljednjih mjesec dana. Referiram se na ankete Krodemoskopa i Agencije 2x1. Zabrinjava li vas to ili... Pa dobro, Agencija Krodemoskop, ta ista agencija je napravila istraživanje, znači, koje je napravila za Krodemoskop nakon godine mog mandata i koje je pokazalo da 60% građana
i dalje podržava moj rad. A po svim anketama na nacionalnoj razini sam ili drugi ili treći političar po podršci. Da, to nije ista stvar. Znam, ali reću još i ovo. Znači, nacionalno je Možemo, kad je išao na parlamentarne izbore, osvojio 7%. Po svim anketama imamo između 9 ili 12%. Tako da ja ne bi vidio da smo u nekom padu. Nije li vama to problem? Nije isto, recimo, kada Sandra Benčić, vaša kolegica, govori u Saboru fino sređena i odjevena, kao nekada kada je po vjetru i po kiši prosvjedovala ispred različitih institucija. Ide ona na različite tribine, na teren, sa različitim inicijativama od Dalmacije do Istre, sve jedno, i unatoč tome što je saborska zastupnica. Ne, ja ne kažem da to ne radi, međutim, ono što je vani vidljivo, to su saborske presice, gdje su svi oni faktički u istom interijeru, da tako kažem. Pa dobro, ali mislim da su i dalje da je naš klub itekako vidljiv i da ne može se reći da ovo što se stalno implicira, da nismo dovoljno žestoka kao oporba. Ja fakat... Ne, niste više aktivisti. Mislim... Pa dobro, nismo aktivisti kad smo saborski zastupnici. Ali to ne znači, je to problem vama? Ne, ali to ne znači da kao saborski zastupnici ne možemo biti aktivisti pod navodnicima u smislu da smo i dalje na ulici sa građanima, na prosvjedima, da s njima komuniciramo i tako dalje, što saborski zastupnici kako rade. Ja to sigurno ne mogu raditi po cijeloj Hrvatskoj kao gradonačelnik Zagreba. Ne, percepcija građana je da... Ja ne kažem da bi to trebalo biti tako, ali jednostavno ljudi su vas podržavali, ako jesu kao aktivista, a sada kad vide da ste u fotelji, odnosno, to se tako kolokvijalno kaže, a onda će reći nije to to. U našoj realnosti se ništa puno nije promijenilo. Znači, ja nemam nikakvu anonimnost i da, imam odgovornost upravljanja 20 milijardi kuna godišnje, ali ja i dalje živim u stanu u 40 kvadrata. Znači, i dalje je moja realnost tiče mnogih stvari vrlo slična. Imali smo ovdje u uvodnu prilogu neke teme, nismo ih sve prošli, nećemo ih ni sada sve proći, međutim, rekli ste da želite se posebno osvrnuti. Odvoz smeća, ajmo reći da smo to obradili. Transparentnija javna uprava, bolji javni prijevoz i o tome smo razgovarali. Izgradnja nove bolnice, izgradnja bolnice u Novom Zagrebu. Znači, odmah, ono što je bilo, zauzit ću se za izgradnju nove bolnice, nije ispunjeno. Znači, prvih 2 tjedna sam imao sastanak sa ministrom Berošem od kad sam stupio na dužnost oko nove bolnice. Tada me izvijestio da zapravo je bila situacija da je bivši gradonačelnik dosta stopirao taj projekt, koji je bio zajednički projekt između grada i države, zato što je grad davao zemljište, a država je trebala financirati izgradnju. Tu se tražilo nekako suupravljanje, bivši gradonačelnik traži suupravljanje tom bolnicom. I ministar je tražio da grad zapravo proda zemljište državi kako bi to išlo brže. Ja sam se složio s time. Procjena je bila neka smiješna koju smo mi okvirno napravili. Za tako veliko zemljište je stvarno smiješna. I čekam cijelo vrijeme da se to razriješi. Zapelo je izgleda kod države, jer iako je vlasništvo 1/1, iako je grad upisan u zemljišnim knjigama kao vlasništvo zemljišta, oni sad nešto ponovno provjeravaju. I doista, ako će sad ići se vraćati od stoljeća 7, a radi se o transakciji između grada i države, tako da tu nikako ne može javni interes biti oštećen. Ako će sad ići unazad gledati da li je grad Zagreb se dobro upisao i tako dalje, to će biti sudski spor u sljedećih 5 godina i ništa se neće riješiti. Tako da nadam se da se to neće dogoditi, jer je ovo, kažem, mislim da svima u interesu. A meni je sve jedno da li država sama upravlja tom bolnicom ili grad suupravlja tom bolnicom, meni je bitno da ta bolnica postoji u Zagrebu. I ne govorite samo o, ako se ne varam, ne govorite samo o dječjoj bolnici, nego o... Prva faza je nacionalna dječja bolnica, druga je, ajmo reći, nacionalna sveučilišna bolnica, odnosno i ovi drugi odjeli i druge klinike. Kad dođe neko iz vlade ko bi se bavio tom problematikom, a ovdje ste spomenuli ministra, priupitat ćemo ga za zdravlje. Nadam se da će ga neko i prije pitati. Znači, ja sam o toj temi razgovarao već i sa ministrom zdravstva, ali i sa ministrom financija i sa ministrom graditeljstva, a bome i sa premijerom. Tim Gotovac pita, postoji li mogućnost za mini referendume za projekte u Zagrebu, na primjer Snježna kraljica, Advent u Zagrebu, tribina Dinamovog stadiona ili nešto slično? Postoji. U tom smislu smo i smanjili za onu inicijativu u Gradskoj skupštini. Mislim da je 10 puta bilo veći postotak koji se je bio potreban po zakonu da skupe birači kako bi napravili inicijativu prema Gradskoj skupštini. Mi smo to 10 puta smanjili. Tako da u tom smislu i tu smo osigurali na neki način veću participativnost građana. Da ne govorimo o, ne znam, natječajima za školske odbore, što je nijedan grad to nije napravio u Hrvatskoj do sada, gdje smo na natječaju izabrali članove školskih odbora koji upravljaju školama, gdje isto tako idemo sa većom transparentnosti na način da ćemo do kraja ove godine imati prikaz svih transakcija na računu grada Zagreba u realnom vremenu. Apsolutno svih. To će biti potpuna revolucija transparentnosti.
Što se tiče Zagreba, neki drugi već imaju, je li tako? Nešto slično? Ne bih rekao na ovaj način. Ne? A kad govorimo o Zagrebu, govorimo o proračunu od 10 plus 5 milijardi kuna. A onda možete zamisliti koliko je to transakcija. Pero Ilak kaže, gradonačelnik tvrdi da uvodi švicarski sustav u plaćanju odvoza smeća, što nije sasvim točno. On kaže, u Švicarskoj nema fiksnog dijela, nego se odnos smeća plaća kroz kupnju vrećica, čija cijena varira od općine do općine. Kako od grada do grada? Isto koje je u austrijskim i njemačkim gradovima. Znači, uglavnom, znači, model je sa vrećicama, negdje su onda te vrećice skuplje, pa je samo varijabilni dio, a negdje postoji fiksni i varijabilni dio. Međutim, mi tu nemamo fleksibilnost jer zakon nam definira da moramo imati fiksni dio i točno kaže šta fiksni dio mora pokrivati i da moramo imati varijabilni dio. Tako da smo tu u tom smislu prilagodili se sadašnjem zakonu i iskustvu ne samo švicarskih gradova, nego i njemačkih i austrijskih, pa čak i nekih talijanskih. Moje pitanje nije pitanje gledatelja i tiče se državne razine. Što vam se čini od splitskog gradonačelnika Puljka? Kako se snalazi u situaciji i surađujete li s njim? Pa imali smo sastanak baš ovaj tjedan. Smo se sreli nakon tribine u Hrvatskom novinarskom društvu i komuniciram s njime o gradonačelničkim temama, ali ne samo s njime, nego i sa drugim gradonačelnicima i Rijeke i Osijeka, znači prvenstveno ovih velikih gradova. Tako da, mislim, on je naravno imao situaciju prije vremenih izbora. Mi to u Zagrebu nismo imali i nekako za sada i dalje, unatoč određenim nekakvim neslaganjima sa koalicijskim partnerom, i dalje stvari funkcioniraju. Što mislite, imali on kapaciteta za vođu opozicije? Neki ga stavljaju u tu ulogu? To on mora odgovoriti prije svega na to pitanje. Mm. Dobro. Biste li vi kao, ajde sad sasvim konkretno pitanje, biste li vi kad dođe do izbora kao jedan od čelnika Možemo, pristali na to da razgovarate o zajedničkom kandidatu? Pa dobro, znači to su sve neke teme za koje ima još vremena. Nismo razgovarali do sada ni sa SDP-om. Možda i nema ako dođe do prijevremenih izbora. Jesu ga oni realni po vama? Pa vidjet ćemo, ali postoje različite tu i potencijalne suradnje i predizborne i postizborne. Za sada je znači, nekakav zaključak, pa i evo, ako hoćete i gradonačelnika Splita, da se fokusiramo na lokalne teme, jer ako ćemo imati lokalne rezultate, tek onda ćemo moći ozbiljno kao stranke konkurirati na nacionalnoj razini. Ako nećemo, to će biti jako teško. Zoran Tučka. Tako da, u tom smislu, evo, stvarno smo svi, ja moram reći da dobar dio onog što radimo su temelji koji su ispod zemlje, ali su bitni da budu čvrsti i dobri, jer onda kad se na njima gradi, da te promjene koje radimo se ne mogu vratiti nazad, da se ne sruše ti zidovi. Dobro. Ali, tako da u tih godinu dana s vremenom će se više više toga vidjeti. Živite u Zagrebu nego ja i možete uspoređivati kako je Zagreb izgledao prije i kako izgleda sada. A dobro, i subjektivni ste. Ali evo, baš mi se prije emisije javio jedan ginekolog. Čovjek ima 50 i nešto godina i veli, glasao sam za Možemo, ali ne mogu im oprostiti, Zagreb je prljaviji nego ikad. Ja mislim stvarno i nije da on je to jedini koji to govori. Da je Zagreb puno više okupiran smećem nego što je to nekad. Ne, imali smo 3 tjedna problem koji je za vrijeme bivšeg gradonačelnika bio bar 5 puta. Nekakvi problemi sa odvozom smeća su barem 5 puta bili u zadnjih 15 godina. Imali smo više okolnosti koje su se poklopile, rekao sam već nabavni lanci, kamioni gdje se novi nisu kupili 5 godina za odvoz smeća, pa su u isto vrijeme počeli odlaziti, nije bilo dijelova. Restrukturiranje u holdingu i tako, nismo mogli zapošljavati nove. Dakle, vi mislite da Zagreb nije prljaviji nego što je prljaviji? Ne mislim da je prljaviji. Ne samo da ja to ne mislim, nego pitajte bilo kojeg turiste. Jedna od glavnih stvari strani turisti kad dođu u Zagreb, jedna od glavnih pridjeva kojim bi opisali grad je čist. A ako ne vjerujete, probajte. Što se tiče toga, zavisi odakle dolazi. Znači, dolaze iz Beča ili iz Amsterdama, odnosno Sofije? Ne, provjerite. Zato provjerite. Mislim, drugčije su situacije u tim gradima. Naravno da su drugčije situacije, ali provjerite. Evo, napravite anketu bez obzira o kojem turistu se radi i provjerite. Šta će reći? Znači, mislim da dio toga, kažem, 3 tjedna je bio problem, riješili smo ga i idemo u nabavku novih kamiona, idemo čak i u najam novih kamiona, jer će trebati neko vrijeme da se ti kamioni isporuče zbog. Znate da i sami ako pokušavate kupiti automobil, da neka čekate i godinu dana za isporuku. Znate li, dakle, ali ćemo to riješiti. Još jedan gradski problem, kaže Jura Sever, pita što je s izgradnjom bazena u naselju Španskom na prostoru Kartini centra. Znači, prvi prioritet nam je obnova doma sportova. Zato što dom sportova je zatvoren nakon potresa i mi ne možemo ni jednu kunu povući iz Fonda solidarnosti za obnovu sportskih objekata koji su oštećeni u potresu. Ja mislim da je to nevjerojatno glupo, ali to su pravila Fonda solidarnosti. To znači da nama za dom sportova
mi ga moramo financirati vrlo vjerojatno iz proračuna, da nećemo ni druge europske fondove možda to iskoristiti. I to će koštati čak 180 milijuna kuna. Da bi vratili u funkciju ono što sada nije u funkciji. A nakon toga sljedeći prioritet je bazen Špansko. Procjena sada je nekakvih 150 milijuna kuna da bi ta investicija koštala. A onda paralelno s time sad vidite i zašto je ključno da se Dinamo stadion ne financira iz gradskog novca, jer gradski novac je, prioriteti su ovi sportski objekti. I tu zato pokušavamo doći do modela gdje će se financirati kroz nekakav model prava građenja i da to ne optereti proračun za sportske objekte koji je onako prenapregnut. Rekli ste ovdje kad smo govorili o Dinamovom stadionu da ste u pregovorima s upravom. Jeste li vi optimist da će to relativno brzo se završiti? Kakva je atmosfera na tim pregovorima? Su to teški pregovori ili? Pa nekad su teški, nekad su lagani, ali ono, za sad su korektni. Vidim da ste zatvoreni oko toga. Pa jesam, zato što su pregovori ne vode u ono... Pregovori su pregovori. Znači, kad ću imati što za reći novo, reći ću. Dobro, za kraj ću vam postaviti pitanje koje i otprilike je bilo i na početku. Treba li maknuti aktualnog premijera Plenkovića i njegov HDZ s vlasti? Pa, rekao sam već da... Je li to preduvjet za rješavanje problema u ovoj zemlji? Ova zemlja je ispremrežena HDZ-ovom mrežom korupcijskom i to svi više manje znamo. I svaki dan smo svjedoci različitih afera, bilo da su one na najvišoj razini, ministarske ili koje kakve, bilo da su one najniže, gdje se ništa bez tog HDZ-a ne može dogoditi. Međutim, taj HDZ je okupirao Hrvatsku. E sada, jer se treba riješiti HDZ-a kako i na koji način? Hrvatska zaslužuje promjenu vlasti, definitivno. Znači, ja sam, mislim, tu ništa nije sporno. Znači, ja sam član Možemo ima jasan stav da je ovo politička odgovornost vlade, ne samo ovo, nego i brojne druge afere. Pa koliko je ministara otišlo do sada već iz vlade? I to ne zbog bezazlenih stvari, nego zbog uskokovih istraga. U tom smislu, ja ću naravno uvijek, kao gradonačelnik Zagreba, mora surađivati s bilo kojom vladom, ali to ne znači da ne tražim da ta vlada, da ne tražim i ne mislim da je dobro za ovaj grad i za ovu zemlju da dođe do promjene kako vlasti. To da su I naravno da Možemo u tom smislu želi participirati u nove vlasti. Kako to da su bez HDZ-a? Znači, nema šanse da bi decidiranim zahtjevima za koalirali sa HDZ-om. Kako to da su u decidiranim zahtjevima za odlazak HDZ-a glasni, ne znam, Nikola Grmoja ili Peđa Grbin, nego što ste... To nije točno. Vi i Sandra Benčić... To nije točno, evo. To nije točno. Evo, uzmite sad njene izjave prošli tjedan od kad je afera sa INOM izašla. Pa dobro, ali evo, samo govorimo na ovom pitanju prosvjeda. Prosvjed zakazuju desne stranke, ako se ne varam. Dakle, konkretniji su, ajmo tako reći. Ja sad... Pa, mislim, kao što znate, oporba je sad više ne surađuje u Saboru baš sa desnom stranom oporbe, jer su ih već na mnogim inicijativama izigrali. Mislim da to nije dobro. Ja kad sam bio saborski zastupnik, oporba je bila koherentna u kritici i borbi protiv HDZ-a. Međutim, sada zbog nekorektnih poteza desnog dijela oporbe se sad to raskolilo. I sad postoje lijevi dio oporbe koji ima svoju taktiku. Govorite o Mostu, pretpostavljam. Pa prvenstveno. Ali bilo je svega, vidjeli ste i na razini Domovinskog pokreta i razlaza i frakcija i čega se sve nije dogodilo. Pa sjetite se ko je bio moj protikandidat na lokalnim izborima. Miroslav Škoro, gdje je on sad? Sve znam. Pa dobro, Škoro se razočara u politiku. To je ali, dalje, ali i dalje je gradski zastupnik koji ne dolazi na sjednice gradske skupštine. Može mu se. Toliko mu je bio bitan Zagreb. To je nama naša borba dala. Toliko mu je bio bitan Zagreb. Hvala vam lijepa na gostovanju i u nedjeljom 2 i u nedjeljom 3. Hvala vam. I što ste otvorili sezonu emisije. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Naravno, vidimo se i sljedeći tjedan. Do tada, doviđenja.